Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Reiner, poštovani ministri sa suradnicima, poštovani gospodine Bukarica, kolegice i kolege, evo cijeli dan smo od 9,30 nakon slobodnih govora ovdje raspravljamo o ovoj važnoj temi. Ja bih htio nekoliko naglasaka. Proračun je vizija, vizija onih koji ga donose naravno. Proračun ti je u stvari sve, on ti pokazuje smjernice kako razmišljaš i u kojem, na koncu s onim što možeš je li naravno i u kojem smjeru vidiš razvoj svoje države. Ministre, ja ću ponovno dakle repetitio est mater studiorum, pa ja inače ne odustajem. Katalin Novak, mađarska ministrica obitelji, najavila je novu mjeru za obitelj u Mađarskoj, 6,2% svog proračuna od nove godine, ukupno 8,5 milijardi eura u svoje obitelji. Nama 250.000 ljudi otišlo iz Hrvatske i mnogi još razmišljaju da li da napuste ovu našu zemlju pradjedova za koju su mnogi dali svoje živote i utkali ih u našu slobodu. Dakle, moramo tu nešto napraviti, svi skupa, vaša je najveća odgovornost jer vas je tu narod postavio, ali moramo svi napraviti što možemo. Hrvatska je samo u prošloj godini izgubila jedan grad veličine Križevaca. Moramo tu nešto napraviti. Dakle, stari nam umiru, mortalitet je visok, natalitet je nikakav. Demografija jedne zemlje nije važna samo zbog pitanja radne snage, iako je to njezin važan segment, već je važna iz perspektive nacionalne sigurnosti. Sve je povezano, vrijeme je da toga postanemo svjesni. Ministre, ja ću ponovo zavapiti, dakle nemojte, molim vas, sve što možete učinite da nam Hrvatsku ne odvedu pod pritiskom, dakle određenih interesnih skupina u lockdown. Uništit će nas to, uništit će ovaj narod. Godišnje u našoj zemlji umire 15.000 ljudi od posljedica pušenja. Grad Makarske, jedan Metković nestane jer ljudi umru od posljedica pušenja. Što sada? Ćemo zabraniti svima pušenje? Ili ćemo objasniti teške posljedice, objasniti koliko je opasno i štetno i onda reći na slobodu. Virus ne možemo zaustaviti. To je osnovna definicija, ne treba se biti medicinar, da virus ne možete spremiti u Aladinovu svjetiljku i začepit ga. Znači proći će kroz naše društvo. Moramo zaštititi rizične skupine, naše starce, sve govorite javno, sve svima jasno i pustiti na slobodi hrvatskog naroda. I moramo živjeti. S druge strane, 8.000 djece osnovnoškolske svaki dan umire od gladi. Ja znam da mi nismo zubić vile, ali oprostite, 8.000 djece osnovnoškolske svaki dan u svijetu, 20.000 ljudi svaki dan. U našem svijetu ima hrane za sve, a mi bacimo 1,3 milijarde tona hrane. Zamislite kad bi cijeli svijet rekao, ajmo se ujediniti, kao što smo se oko covida ujedinili. Ajmo da nam na našoj maloj planeti djeca ne umiru od gladi. Ajmo svako napraviti ono što može, ok, možda mi u Mostu nas je samo 8, vladajućih je 76, oporbe, ajmo mi u Hrvatskoj, možda bi se to moglo preliti, a možda je samo san, je li, a možda nije, ali možda kad budemo umirali ćemo znati da smo dali sve od sebe. Zar nije to jedini smisao? Da daš sve od sebe, kako će biti? Pa ko na to može utjecati? Ali daš sve od sebe, ideš spavat mirno, imaš miran san, pa nema novca koji to može platiti. Ministre, prije sam vam govorio, 305 milijuna poslova izgubljeno je zbog lockdowna, globalno. 500 milijuna ljudi je palo ispod razine siromaštva. Sa 135 milijuna na 270 milijuna ljudi je narasla brojka gladi. Ogroman porast je mentalnih oboljenja, depresije, anksioznosti, nažalost suicida. 24, na svijetu, 24 milijuna studenata prema UNESCO-u je prestalo studirati. Pa to su užasni podaci, o tome niko ne govori. Dakle, naravno, da me ne bi netko krivo shvatio, jedan izgubljeni život previše je. Jedan, jer je svaki vrijedan. Ali onaj koji ima moć u rukama, on gleda sve. On gleda i sve ono što dolazi. On predviđa korake i on razmišlja o budućnosti cijelog naroda i cijele naše države. Pa molim vas da to i učinite. Hvala. Hvala lijepo.